koji je potvrdio na ovaj način titulu, koji je na ovaj način potvrdio svoju titulu i najboljeg strijelca za 3 poena u proteklom 47. prvenstvu Jugoslavije. To je jedna ovako isto zanimljiva disciplina, naime danas prije podne u finale su se plasirali Kukoč sa 48,5 poena, Pecarski 43,25, zatim Bacalja iz Zadra, to je jedan kadet koji je ovdje iznenadio sjajnim skokovima, i Avdić iz Sarajevske Bosne. Sada Kukoč. Da vidimo sada kakav, evo možete i vi sada pratite ocjene žirija. Barajić, Delibašić, desetke su mu dali, 46 poena u drugoj seriji za Samira Avdića. A sada Kukoč. Kukoč je na redu, bio je to Bacalja. Dakle, Toni Kukoč. I da vidimo šta će izvesti ovaj mađioničar. I sada žiri, kako se kaže, šire ruke. 50 poena Toniju Kukoču. Drugi sport. Zoran Grbac i Istok Rems proglašeni su za najbolje sudije u tek završenom šampionatu Jugoslavije. Najprije uz čestitke Zoranu Grbcu, mišljenje o ovakvom spektaklu. Pa ja mislim da ovo ipak kruna svega košarkaške sezone 90-91 i ova divna publika je ipak to zaslužila i normalno televizijski gledalci. Ja mislim da će biti ovih još manifestacija više i da su košarka. Na pozivu da sam došao ovdje, izuzetna mi je čast da sam tu u Sarajevu, gdje je stvarno pravi spektakl i dan prave jugoslovenske košarke. Nadam se da ćemo se sljedeće godine opet vidjeti u ovom skupu. Na radost svih ljubitelja košarke, naravno. Vratimo se zakucavanju. Vidjeli ste sada ovu pravu egzibiciju Tonija Kukoča sa 2 lopte i u drugoj seriji 50 poena, maksimalne ocjene. Vrijedi ovo naravno još jednom da se vidi. Ovo je na američki način i sada treća serija u finalu. Toni Kukoč. Da vidimo šta će sada izvesti. To je fantastično. I opet čistih 5 desetki od stručnog žirija u kome su Varajić, Delibašić, Ostarčević, Macura i Jelovac. Žiri je, Toni Kukoč je pobjednik. Izvolite, nastavite vi sa razgovorom. Dakle, evo prilike da upoznamo tog mladića koji je na prečac osvojio sarajevske ljubitelje košarke. Zoran Bacalja, rođen je 25. juna 1972. godine, inače omladinac Zadra. Zorane, recite kako se naći među ovakvim masovima jugoslovenske košarke? Ovo se samo može poželjeti. Srećan sam što sam došao ovdje uopće. Ja mislim da ovo neće biti nikad sretniji trenutak nego danas. Se mogu stati sa reprezentativnim igračima. Vjerovatno i vi spadate među one mladiće od kojih se u budućnosti u jugoslovenskoj košarci očekuje da zadrži onaj primat koji je ostvarila u Europi i svijetu. Kakva je generacija koja dolazi? A mislim da će generacija biti poput Tonija, Komazica i ovih, ali ne u suštini to kao oni su stvarno izuzetni. Hvala, u svakom slučaju želimo ti puno uspjeha i puno dobrih zakucavanja i trica. Hvala lijepo vama.
Upoznali smo sada jednog sjajnog talenta, jednog velikog talenta, Zorana Bacalju iz Zadra, i evo nadamo se da će naša košarka dobiti još jednog izvanrednog igrača već uskoro. 2/4 su